E, idem u kustu kad nemam s čim nek sve mu vidjelo, ajmo. Ja bio noć. Da, dobro sad. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naša. Bravo Marijo, milosti puna, blagoslovljena ti među ženama, blagoslovljeno utrobno tvoje Isus, koga si djevice koji sveto začne. Vjekova, amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja, dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije. Ovu svetu misu prikladat ćemo za vatrogance vašeg mjesta Četekovac. Danas slavimo blagdan svetoga Ivana Krstitelja i to ne njegovo mučeništvo, nego slavimo blagdan rođenja njegova. Rijetko kada u crkvi se slavi rođenje nekoga sveca. U crkvi slavimo samo rođenje Blažene Djevice Marije i svetog Ivana Krstitelja kao blagdanje. Ostalim svecima slavimo dan njihove smrti. Evo, mi smo se ovdje okupili da proslavimo jednu veliku godišnicu vašeg vatrogasnog društva i ovdje su predstavnici vatrogasaca i moramo odmah reći da vatrogasci pripadaju skupini ljudi kojima je u službi njihovoj činiti dobro. Tko to čini dobro? Dobro čine, znamo, i liječnici, i medicinske sestre, i policajci, a mogli bi reći da najveće dobra čine vatrogasci. To je plemenita služba, to je služba koja tjera čovjeka da pomogne drugome čovjeku. To je dakle ljubav prema čuvanju i života ljudi i imovine. Pa na početku ovog misnog slavlja zahvalimo svim vatrogascima vašega sela koji su do sada bili vatrogasci, koji su, neki su vjerojatno, puno ih je i već pokojni, a ovi živi koji su preostali, koji još žive ovdje među nama, zaželimo im da imaju to manje posla, ali kad bude došlo neko nevrijeme ili neka nepogoda, neka se sa srcem kao to ono što i čine, odazovu i čine dobro. Na početku umisnog slavlja priznajmo da mi kao kršćani puno puta ne činimo dobro. Pa za sve ono kad smo propustili činiti dobro jednim drugima i činiti dobro samome Gospodinu Bogu, molimo sada Boga za oprost. Draga braćo i sestre, slaveći danas jednoga velikana naše vjere, svetog Ivana Krstitelja, slaveći njegov rođendan, zapitajmo se zašto zapravo uopće slavimo rođendan Ivana Krstitelja. Pa već u njegovome samom imenu Ivan Krstitelj, znači da je on bio onaj koji je nekoga krstio. A znamo da je krstio mnogo ljudi onoga vremena, ali posebno je važno da je krstio i samoga Isusa. I zato je
nazvan Ivan Krstitelj. Ali ima puno razloga zašto mi slavimo blagdan svetoga Ivana. Prvi od razloga je taj da je nešto se slično dogodilo i događalo, što se dogodilo blaženoj djevici Mariji, da se dogodilo i ocu Ivana Krstitelja Zakariji. Znamo da je Zakarija bio iz Levija plemena, a samo iz toga plemena židovskoga Levija muškarci mogli postati svećenici. I tako je Zakarija bio svećenik i došao red na njega da on obavi svoju svećeničku dužnost, a to je da prinese žrtvu Gospodinu. I kada je prinosio žrtvu, za vrijeme žrtve ukazao mu se anđeo Gabriel, isto što kao što se ukazao i blaženoj djevici Mariji. Isti anđeo, dakle imenom Gabriel, dolazi i blaženoj djevici Mariji i Zakariji. Ali Zakarija je došao prije 6 mjeseci nego što je došao Mariji. I kod toga ukazanja anđeo Gabriel govori Zakariji: žena tvoja Elizabeta rodit će ti sina. I sada možda Zakarija pomislio: anđele, što ti malo se šali sam, što ti mene zafrkavaš, pa ti sam znaš da ja sa svojom ženom Elizabetom nemam djece, niti mogu više ni imati djece, jer moja žena Sara, Elizabeta je stara i ne može roditi. Ali Gabriel mu kaže: evo Zakarija, budući da ne vjeruješ mojim riječima, dokaz će ti biti da od danas nećeš moći govoriti sve dok ti se ne rodi dijete. I tako je toga trena Zakarija zanijemio, više nije mogao govoriti. Narod je očekivao Zakariju da izađe, jer svećenik nije bio međunarodom, nego bio posebno u jednom prostoru koje se zvalo svetište na svetištima, dakle je imao pravo samo svećenik ući u taj prostor. I narod sad očekuje da Zakarija izađe iz toga prostora i da im se obrati, da im nešto kaže. Međutim, kad je izašao, samo je šutio, on je možda pokušavao nešto govoriti, ali nije mogao ni govoriti. I onda su zaključili da je imao sigurno viđenje. I tada je Zakarija objavio vijest radosnu, da mu se ukazao anđeo, gdje mu je rekao da će mu žena roditi sina. I kad se to dogodilo, kad je Ivan se rodio, a prije nego što će se Ivan roditi, događa se još jedno ukazanje, a to je ukazanje Gabriela blaženoj djevici Mariji, i koja isto, slično Zakariji, nije mogla vjerovati da ono što anđeo njoj govori, da to se uopće može dogoditi. Zašto? Pa zato što anđeo njoj kaže: Mario, ti ćeš roditi samoga Boga, rodit ćeš njegova sina Isusa Krista. I jasno da Marija pita anđela: pa kako će to biti, kad ja muža ne poznajem, a poznavati muža to je značilo živjeti s mužem. Ja još sa Josipom nisam, dakle nisam se s njim upoznala, nego mi smo samo se zaručili i mi ne živimo zajedno. Ali njoj anđeo objašnjava: ti nećeš roditi Isusa imajući odnos sa Josipom, nego Duh Sveti sići će na tebe i sila, snaga, moć Božja
oplodit će jedno jajarstvo u tvojoj utrobi i to će biti dijete, to će biti čovjek, to će biti druga božanska osoba, Boži sin, Isus Krist. I Marija, kad je sve to lijepo njoj anđeo rastumačio, ode tu radosnu vijest podijeliti sa svojom rođakinom Elizabetom, a vjerojatno je i saznala i čula da prije nje se ukazao i Zakariji anđeo i rekao da će se roditi Ivan Krstitelj, pa je Marija pošla 3 mjeseca, dakle, prije nešto će Elizabeta roditi, pošla je rođakinji da joj malo pripomogne prilikom toga rođenja. I kad se rodio Ivan Krstitelj, onda su svi mislili da će to taj sin, to dijete, da će se zvati kao njegov otac Zaharija. To je bilo u posebno istočnim narodima, a to je poslije prešlo nekako i kod nas, da se imena koja ponavljala, da je bio i djed Ante, i otac Ante, i sin Ante, i unuk Ante, i pravunuk Ante, tako bi se ponavljala imena. Pa su svi očekivali da će dijete zvati se Zaharija. I kad su pitali majku koje ona želi ime da svom sinu, ona reče Ivan. I sad misli su da se Elizabetu nešto nije u redu, pa idu pitat Zahariju što on kaže, kako će se dijete zvati. On nije mogao reći, jer još nije govorio, onda je uzeo pločicu, napisao i u to vrijeme dok je pisao, odmah je govorio Ivanove ime. I tada je ponovo počeo govoriti. Zašto mi uopće spominjemo svetoga Ivana, u čemu je zapravo bila njegova veličina? Njegova veličina je bila u tome što je on bio posljednji prorok prije nego što će Isusa roditi i on je navijestio, dakle, rođenjem Isusa Krista. On je onaj koji je pripremao put Isusu Kristu. Dakle, prvo je Ivan otišao u pustinju, pripremao se, nastupao među ljudima, onda je govorio ljudima o obraćenju, onda je ljude krštavao i tako je pripremao na dolazak Isusa Krista, na njegov pojavak, kako će Isus nastaviti dalje svoje naučavanje. To je, dakle, veličina Ivanova. Ali ta veličina Ivanova i taj njegov poziv na obraćenje, njegova kritika ondašnje vlasti i svi oni koji nisu činili dobro, smetala je mnogima, pa su htjeli Ivana ubiti. I to su učinili, to je učinio jedan u onoga vremena velikan koji je zapravo volio Ivana Krstitelja, volio ga je i slušati, divio se njegove riječima, ali nije mogao odustati zato što je narod tražio da se Ivana ubije. I došla je prilika da je od tog velikana žena, ona je, njezina kćerka je plesala na rođendanu njezina muža i onda kada je završila ples, onda je velikan pitao što želiš da ti ispunim, što god zaželiš ja ću ti ispuniti i onda je ta plesačica kćerka rekla želim glavu Ivana Krstitelja da mi je lijepo daneš na planju, da je ljudi vide da si mu odgubio u glavu. I tako je, dakle, završio Ivan Krstitelj. Veličina čovjekova je u tome da čini dobro. Ko je dobro činio Ivan Krstitelj? Pa činio je dobro time što je
propovjedao ljudima, što je obraćao ljude i što ih je krstio. Da ništa u svome životu nije učinio, ovo je veliko djelo koje je učinio da je ljude obraćao i da su ljudi počeli vjerovati u Boga. Koja je veličina naša? Naša veličina je u tome da ne samo govorimo da smo vjernici, nego da to pokazujemo svojim životom. Oni koji idu na misu pokazuju da su shvatili što Bog traži od njih. Pa zato nastavimo i dalje u svome životu činiti dobro jednim drugima i tako proslavljati Boga. Virovitičko-podravska županija. Ovo je vozilo i tekako dobrodošlo Četekovačkom DVD-u koje će pomoći u prijevozu članova na intervencije, natjecanja, obljetnice te na sjednice vatrogasne zajednice županije. Prije same primopredaje s nekoliko prigodnih riječi obratit će se župan Virovitičko-podravske županije Igor Andrović. Evo, hvala lijepo. Dobar dan svima, drage vatrogaskinje, dragi vatrogasci, poštovani načelniče, zapovjednice, zamjenice predsjednika. Sve vas srdačno pozdravljam u svoje osobno ime, u ime Virovitičko-podravske županije i drago mi je da sam danas ovdje s vama povodom 90. obljetnice DVD-a Četekovac. 90 godina rada, truda, odricanja i mogu reći da je to sigurno jedna hvale vrijedna obljetnica i da ste jedna od starijih društava na području naše županije, a ne bi bilo toliko godina da niste svi zajedno složni radili za ovaj DVD, za DVD Četekovac, pa i na ponos Četekovca, ali na ponos i općine Mikleuš, ali i cijele Virovitičko-podravske županije. Nekoliko riječi obratit će nam se u ovom trenutku i županijska vatrogasna zapovjednica Mateja Rasvenus. U ime vatrogasaca i DVD-a Četekovac, općine Mikleuš, vatrogasaca cijele Virovitičko-podravske županije, zahvaljujem županu gospodinu Igoru Androviću što prepoznaje rad vatrogasaca cijele naše županije, tako i vatrogasaca Četekovac. I dakle, evo, ovim vatrogasnim vozilom koje je Virovitičko-podravska županija kupila, dakle, pomlađuje i obogaćuje kompletno vozni park naše županije. Pozivam i predsjednika DVD-a Četekovac, Ivana Paulina, da se prigodno obrati. Drago mi je da ste prepoznali rad naših društva, drago mi je da vidite da se zalažemo i da radimo na unapređenju našeg voznog parka i opreme i svega. Ovo vozilo će nam puno pomoći u prijevozu ljudi, odlaske na intervencije, odlaske na sjednice. A sada bih zamolila župnika Marijana Pavlovića da posveti novo vatrogasno vozilo koje će za koji trenutak postati i vozilo DVD-a Četekovac.
Sve vas pozdravljam u Gospodinu našem Isusu Kristu. Ovim riječima u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin, koji je put, istina i život, bio sa svima vama. Krist, Sin Boži, došao na svijet da skupi raspršene. Što god dakle vodi međusobno povezivanje ljudi, odgovara Božoj nakani. Ono što je razdvojeno planinama, razdijeljeno vodama ili odvojeno velikim udaljenostima, spajaju novo sagrađeni putovi i novo pronađena prometna sredstva. Zato zazovimo Gospodina, neka blagoslovi onaj koji su izgradili ovo djelo, a svojom pomoći štiti one koji će se s njime služiti. Pomolimo se. Svemogući Bože, stvoritelj neba i zemlje, u svojoj se mnogovrstroj mudrosti povjerio čovjeku da napravi velike i lijepe stvari. Neka svi oni koji se budu služili ovim vozilom svoj put prijeđu s opreznom sigurnošću, te tako s ovom razboritošću i drugima učine put sigurnim. Bilo da idu na posao ili odmor, neka uvijek osjećaju da im je pratilac na putu Krist, koji s tobom živi i kraljuje u vijeke vijekova. Amen. I blagoslov Boga Oca svemogućega ostao na ovom vozilu i na svima koji budu njime putovali. Neka blagoslov štiti i one koji budu išli u susret ovom vozilu. Evo, poštovani predsjedniče, uručujem ključeve ovog kombi vozila povodom vašeg 90. rođendana i vjerujem da će vam služiti u svrhe u koje ste namijenili. Izvolite. Puno vam hvala. se može pohvaliti ovakvu dugačkom tradicijom 90 godina kao što je vaša.
Hvala vam na svemu što ste radili u proteklih 90 godina i što radite i dan danas i vodite brigu o našim mještanima, a posebno to radite volonterski i prilikom odlaska intervencije riskirate i svoje živote. Stanovnici općine Mikulovac mogu mirno spavati dok su ovakvi vatrogasci pokraj nas, odnosno pokraj svih naših mještana. I na to sam izrazito ponosan. Općina Mikulovac stoji na raspolaganju u svakom trenutku u vidu bilo kakve pomoći. Mogu reći da ste vi jedna od najvrednijih udruga u našoj općini i na to sam opet izrazito ponosan. I na kraju hvala županu i Virovitičko-podravskoj županiji na ovoj vrijednoj donaciji, a vama dragi vatrogasci i vatrogaskinje, iskrene čestitke povodom vaše 90. obljetnice uz želju da imate što manje intervencija u skoroj budućnosti. Živjeli! Zahvaljujem se načelniku grada lijepim riječima, a sada će nam se prijednim riječima obratiti zamjenica predsjednika vatrogasne zajednice Virovitičko-podravske županije, Mateja Dole. Predanost služenju drugima je izvanredna.
90 godina rada DVD-a predstavlja vrijeme bogato povijesti, uspjeha i izazova. U tim godinama naša društva doživjela su različite promjene, ali jedno je ostalo nepromijenjeno. Naša predanost zaštiti života i imovine naših sugrađana. Kroz sve te godine s nevjerojatnom radošću i požrtvovnošću bili smo tu kada su nas trebali, suočavajući se s vatrenom stihijom, spašavajući imovinu i pružajući podršku u najtežim trenucima. Povodom ovog važnog jubileja želim posebno istaknuti vašu nesebičnost i hrabrost u suočavanju s izazovima koje je vrlo vrijeme u kojem živimo. Uzimajući u obzir našu bogatu prošlost, ali promišljajući o budućnosti, stojimo pred ovim izazovima koji će tražiti našu stalnu pripravnost i prilagodbu.